Istinu će biti jedino moguće doznati kada je s para policijskih i obavještajnih službi iščezno oni koji su godinama prikrivali i podmetali dokaze, te čak i prijatelji izmišljali. Najprije sa samim vozilom i eksplozivom koji je podmetnut pod vozilo, koje je eksplodiralo u ranim jutarnjim satima. Leutar je teško ozlijeđen 16. ožujka 1999. godine, kada je u službenom automobilu kojim je stana putovao do sjedišta MUP-a eksplodirala podmetnuta naprava. Najteži šrapnel koji mu je završio u glavi koštao ga je života. Uslijed teških ozljeda preminuo je 28. ožujka u Sarajevskoj bolnici. Uz Leutara u automobilu bio je njegov vozač Željko Ćosić, koji je također ozlijeđen, ali je preživio atentat. Ćošć je na temelju lažnog iskaza zaštićenog svjedoka bio sumnjičen kao atentator na Leutara, pa je bio i optužen te je u zatvoru proveo punih 30 mjeseci, a na kraju je pravomoćno oslobođen tih optužbi. Stvarni počinitelji ubojstva Joze Leutara i dalje su nepoznati, no službe bi ih mogle vrlo lako pronaći, piše Večernji list. Najprije treba započeti sa svjedočenjem Armana Jašarevića, koji je vrlo kratko nakon ubojstva posvjedočio kako je bošnjački politički i policijski vrh odgovoran za njegovu likvidaciju. Do u potankosti je govorio o detaljima urote i pripreme ubojstva, no bošnjačke službe pod nadzorom zloglasnog MOS-a, kasnije AIDA, a i uz asistenciju odabranih policijskih, pravosudnih i medijskih trabanata, odlučile su počiniti novi zločin. Za ubojstvo i Leutara optužile su Hrvate, a na popisu onih koji nikada nisu optuženi između redova uz ostalo stajalo ime tadašnjeg predsjednika HDZ-a BiH i hrvatskog člana predsjedništva Antu Jelavića, a sve to bio sastavni dio obavještajne hobotnice kojom je upravljao SDA, te i danas održava živom i koristi po potrebi. Budući da je prošlo 20 godina od ovog zločina, prijeti nastupanje zastare. Naime, kako je ranije ustvrdio Leutarov sin, istraga atentata smišljeno se godinama odugovlačila kako se ubojice nalogodavci nikada ne bi pronašli, te nastupila zastara od kaznenog progona. Po kaznenom zakonodavstvu BiH, istraga za djelo ubojstva zastarijeva nakon 20 godina, zbog čega je obitelj cijelo vrijeme inzistirala da se ovaj napad proglasi terorizmom. Ne samo što nismo odustali, nego smo tjerali državu da radi svoj posao. Nažalost, rezultati su nikakvi. Sada je predmet na tužiteljstvu BiH. Nikada se više nije obavilo razgovora nego sada. Tužiteljstvo BiH sada ima dosta stvari da odradi posao. E sad, je li malo straha se kod njih javio ili nešto drugo, ne znam. Ali mogu sad zaokružiti konačno ovu priču. Ima dosta materijala.